Vaterpolisti Jadrana osvajači su četvrtog po redu domaćeg Super kupa. U utakmici odigranoj na plivalištu Višnjik u Zadru Jadran je s 11:8 nadigrao Dubrovački Jug. Protivnika s kojim se susreo i u prva tri izdanja ovog natjecanja, Jugaši su za sada imali prednost na svojoj strani od 2:1, međutim slavljem Jadrana u ovoj utakmici taj je rezultat sada izjednačen na 2:2. Pobjeda je zaslužena otišla na stranu splitske momčadi koja se nametnula od samog početka susreta i koja je osim početnih 1:0 za Jug prednost kroz cijeli dvoboj imala na svojoj strani. Poluvrijeme je završilo rezultatom 7:5 za Jadran, a ključnu razliku Jadranaši su napravili u zadnjoj četvrtini kada su otišli, pokazat će se kasnije, na nedohvatljivih 4 poena prednosti. Najbolji igrač utakmice, odnosno MVP Super kupa Hrvatske, proglašen je Antonio Dužević koji je na večerašnjoj utakmici postigao 3 gola. Isto toliko dodao je njegov suigrač u Jadranu Dušan Matković, dok je kod Juga prednjačio Marko Žuvela s 2 gola. Sve u svemu zadarska publika ovdje na Višnjiku uživala je u još jednom vaterpolo spektaklu kojeg su ponudile dvije ponajbolje momčadi u Hrvatskoj, a Zadar se još jednom pokazao sjajnim domaćinom. Utakmica od početka do kraja, agresivna, želja s obe strane, ali evo mi smo danas bili malo željni, spremni i uzeli smo taj trofej. Dobro smo pripremili utakmicu i od početka do kraja smo se držali ono što je trener zacrta, mi smo ispunjavali i kad tako igramo, kad igramo jedan za drugoga, teško će nas neko pobijediti. Čestitam momcima na uloženom trudu i radu svo ovo vrijeme ljeta. Drago mi je da smo u sezonu nacionalno ušli sa trofejem, to nam je poticaj za dalje. Drago mi je da smo se nakon europskog debija gdje nismo baš sjajno igrali, pregrupirali i odigrali jednu dobru utakmicu protiv ipak snažnog protivnika. Od samog starta nismo izgledali dobro, pravo je čudo uopće da je rezultat bio tako mali tokom utakmice da smo negdje na kraju opet bili blizu rezultatski, ali igrački ne. Koliko smo danas bili loši. Čestitke Jadranu na osvojenom trofeju, a ovo s naše strane je za mene vrlo upozoravajuće da možemo odigrati ovakvu utakmicu. Znači u 4/4 da se niti u jednom trenutku ne smirimo i ne počnemo igrati u principu ono kako bi mi trebali ili kako znamo.